Neven Spahija nakon 12 godina u Ciboni. Boga mi, dobro zvuči, složit ćete se. O projektu Vukova Stuškanca dosta smo govorili u našim emisijama. S pravom, dvije titule samo u ovoj godini, koja još uvijek podsjećamo sanacijska, kapa dolje čelnim ljudima, struci i igračima kluba. Nakon dvije godine strašnih borbi s retrenačama, naš najjači klubski brend Cibona dobio je novo zvučno ime za kormilom struke. Predsjednik kluba ponosno izjavio i najavio obećano po dolasku klub prije koju godinu. I mogu samo reći da je i ovo potpisivanje ugovora i dovođenje gospodina Spahije kao trenera dio projekta vraćanja Cibone na one pozicije gdje treba biti. Ne razbacujući se izjavama u startu, ali svjestan izazova, Neven Spahija je rekao: nije me trebalo puno uvjeravati, mislim da nakon dugo vremena Cibona je sportski interesantna. Dakle, ono što ja mogu vidjeti sa strane kad se vratim, koliko taj program napreduje, u ovom momentu mislim da je nakon dugo vremena napravio taj jedan iskorak i da ima jednu dobru bazu da se može nadograditi. Ostankom najvitalnijih igrača u rosteru, Šarića, Blesinga, Mažižića, Kusa, Strawberrya, dolaskom Spahije, poslana je jasna poruka koju je u svom stilu ispalio direktor Cibone. Dolaskom Nevena za trenera Cibone poslali smo jasnu poruku našim navijačima i jasna poruka svima, naše ambicije za narednu sezonu sa Nevenom su velike. Spomenuli smo nekoliko trofeja za koje se nitko apsolutno nije nadao u posljednje dvije godine, koje su označene kao prije svega, rekli smo, sanacijske, zbog velikih novčanih dubioza kluba. Novom treneru Cibone koji je otišao iz Tornja prije 12 godina ostale su sjećanja slike Cibosa od tada. Spahija je, podsjećam, otišao iz Cibone jer klub nije izborio Final Four Eurolige. Bože što se mapa košarkaška promijenila od tada. No Neven je uvjeren u ponovni comeback Cibosa. Cibona nikako ne može biti u regiji na mjestu na kom je. Cibona nikako ne može biti tim koji, mislim, sada, možda ćete me vi ispraviti, ja ne znam to točno, ima nekih 22-0 u Europi, odnosno 0-22. Puno toga se mora posložiti, ali definitivno stabilan euroligaš, to moramo biti. Prije Eurolige koju navijači sanjaju treba se prije svega u regionalnom natjecanju nametnuti, a dobro bi došlo već u narednoj ovoj sljedećoj sezoni da naš prvak igra barem neko euro natjecanje. Što je s pozivnicom za Eurocup, pitali smo čelnog čovjeka kluba. No, ne možemo reći sa sigurnošću dok ju ne dobijemo, ali s obzirom na kontakte koji smo imali i ovaj tjedan, mislim da je blizu rješenja da će Cibona dobiti pozivnicu i za sljedeću sezonu. Živo je sezona završila za Vukove, a dosta dinamično je startala nova. Osjećaj u trofejnoj sali kluba nam je govorio, uprava je stvarno bila u pravu kada je prije dvije godine govorila o povratku Cibone na košarkašku kartu Europe. Dobro su krenuli, bez repova i trauma, slavljenički. Treba im svakako zbog toga dati bezrezervnu podršku. Za dobro svih nas ljubitelja košarke.